Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu emisiju na Prvom TV. Već četvrtu godinu zaredom Vionica je domaćin kulturne manifestacije Večer folklora. Tim povodom gost u našem studiju je umjetnički direktor manifestacije, gospodin Ante Luburić. Dobar dan vama, dobar dan svim gledateljima. Dobrodošli u studiju Prvog TV. Hvala lijepo, bolje vas našao. Folklor je kulturna tradicija naroda jugoistočne Europe. Kako je došlo do organiziranja ove sad već tradicionalne manifestacije? U nedostatku kulturnih događanja kako na Vionici, tako u Čitluku pa i u cijeloj Hercegovini, mještani mjesne zajednice Vionica i kulturno-umjetničkog društva Svetimarko Vionica odlučili su se da organiziraju nešto što će biti prepoznatljivo kako u našoj općini, tako i u regiji. Tako su došli na ideju da ugoste sve zemlje regije u jednom malom selu Vionica i evo nakon 4 godine to je postala nezaobilazna ruta za najbolje folklorne ansamble iz cijele regije. Jeste u početku imali potporu društvene zajednice općine Čitluk, županije Hercegovačko-neretvanske? Pa bilo je malo teško pošto smo pokrenuli nešto što nije se nitko usudio od rata. Znači, ugostili smo kako društva iz Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske. Tako smo napravili još jedan pomak u svemu tome da smo ugostili i bošnjačko društvo iz Tuzle, što je prvi put nakon rata. Tako da je bilo nekih problema, međutim, nakon godinu, dvije, evo sada i četiri, to je sasvim normalno na Vionci. Vionica je postala sinonim za neku dobru stvar. Znači, do godine slavite mali jubilej, 5 godina organiziranja. Do godine najavljujemo ogroman spektakl. Kao što znate, čuli ste, u Crnoj Gori nas zovu folklorni Eurosong. E, mi baš to želimo postati na 5. godini. Sve zemlje Europe da dođu na Vioncu kroz par dana, da se predstave u Bosni i Hercegovini, u Čitluku, na Vionci i pokažu bogatstvo svoje kulture i običaja. Hoće možda neko službeno ime dobiti? Nadamo se. Nije nadamo se, nego moramo dati. Tako da od iduće godine očekujete nešto isto na tom planu. Planirate li izgradnju folklornog doma? To nam je velika želja i sada se radi na projektu. Folklorni dom bi trebao sadržavati kako prostorije za nošnje koje su veoma skupocjene, tako i urede za nas rukovodioce, jedan ogroman prostor gdje bi vježbali i gdje bi se održavali razni koncerti. Da, uskoro očekujemo i folklorni dom. Kroz ove 4 godine, kroz Vionicu je prošlo preko 1500 plesača iz preko 30 kulturno-umjetničkih društava iz Srbije, Makedonije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske. Evo, ove godine i Republika Poljska. Da, trebali su Italijani, međutim, odustali su u zadnji trenutak zbog CIOF-a, to je krovna evropska organizacija folklorna, morali su na neki festival, inače bi plaćali neke penale, tako da su odustali u zadnji trenutak. Ogroman broj plesača je prošao kroz Vionicu. Kroz jedno malo selo? Da, selo koje ima možda 300 stanovnika. Znači, u 3 godine su prošlo toliko ljudi, 3 puta više nego što oni imaju mještana. Vionica je zaista učinila veliku stvar. Prva stvar koja je jako dobra u tome je da kultura se ne miješa s politikom. Kultura je za sebe i nju ne smijemo miješati ni u jednu sferu drugu. Druga stvar, mladi su poznali da ni oni drugi nisu bauk, niti neka čudovišta, da su ljudi koji svi mi, svi smo mi na kraju ljudi. I zaista Vionica prerasta u nešto što će za par godina postati veliki ponos Bosne i Hercegovine. Znači se da je se na Vionci pokrenulo nešto što će se, nadam, u svim gradovima Hercegovine pa i Bosne uskoro pokrenuti. Dakle, kulturna manifestacija Vionica 2015. najavljena je za 5. srpnja u 19.30. u sportskom centru Vionica. Evo, imate priliku pozvati ljude da dođu. 4.7. u subotu Slavonci su došli na ideju da naprave jedan riblji čorbanac.
Međutim, mi Hercegovci kakvi jesmo, kupili smo lonac automatski i mi pravimo biber meso. Pa svi koji se žele malo počastiti, neka dođu i četvrtog. Petog u 19.30 mimohod, u 20 nastup kulturno-umjetničkih društava. Iza toga u zabavnom programu nastupa Josip Ivančić. Pa svi koji možete, dobrodošli ste na Vijonicu. Ante, hvala ti lijepo na ovom razgovoru što si bio gost u našem studiju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bila je to još jedna emisija na Prvom TV. Svi zainteresirani neka dođu na Međunarodnu večer folklora Vijonica 2015. godine. Mi vam želimo lijep pozdrav i svako dobro.